Glava šesta. A sinovi proročki rekoše Elizeju: Gle, mjesto gdje sjedimo pred tobom tjesno nam je. Nego hajde da otidemo na Jordan, pa da uzmemo ondje svaki po brvno i načinimo ondje mjesto gdje ćemo boraviti. A on reče, idite. A jedan reče, budi voljan, pođi i ti sa slugama svojim. A on reče, hoću. I tako pođe s njima. I došavši na Jordan, sjekoše drva. A kad jedan od njih sjecaše drvo, pade mu sjekira u vodu. A on povika govoreći, avaj, gospodaru, još je u najam uzeta. A čovjek Božji reče mu, gdje je pala? A kad mu pokaza mjesto, on odsječe drvo i baci ga onamo i učinite sjekira ispliva. A on reče, uzmi je. I čovjek pruži ruku, te je uze. A kad car Sirski vojevaše na Izraela, vječaše sa slugama svojim i reče, tu i tu neka stane vojska moja. A čovjek Božji posla k caru Izraelovu i poruči, čuvaj se da ne ideš onuda, jer su ondje Sirci u zasjedi. I car Izraelov posla na ono mjesto za koje reče čovjek Božji i opomenuše ga, te se čuvaše. I to ne bi jedan put, ni dva puta. I smuti se srce caru Sirskom zato i sazvavši sluge svoje reče im, hoćete li mi kazati ko od naših prokazuje caru Izraelovu? A jedan od sluga njegovih reče mu, niko, care gospodaru moj, nego Elizej, prorok u Izraelu, prokazuje caru Izraelovu riječi koje govoriš u ložnici svojoj. Tada reče, idite, vidite gdje je, da pošaljem da ga uhvate. I javiše mu govoreći, eno ga u Dotanu. I posla onamo konje i kola s velikom vojskom. I oni, došavši noću, opkoliše grad. A ujutro sluga čovjeka Božijega ustavši iziđe, a to vojska oko grada i konji i kola. I reče mu sluga, jaoh, gospodaru, šta ćemo sad? A on mu reče, ne boj se, jer je više naših nego njihovih. I pomoli se Elizej govoreći, gospode, otvori mu oči da vidi. I gospod otvori oči momku, te vidje, a to gora puna konja i kola ognjenih oko Elizeja. A kad pođoše Sirci k njemu, pomoli se Elizej gospodu i reče, oslijepi ovaj narod, i oslijepi ih po riječi Elizejevoj. Tada im reče Elizej, nije ovo put, nije ovo grad, hodite za mnom i odvesću vas k čovjeku kojega tražite. I odvede ih u Samariju. A kad dođoše u Samariju, reče Elizej, gospode, otvori im oči da vide. I gospod im otvori oči. I vidješe, a to bijahu usred Samarije. A car Izraelov reče Elizeju kad ih ugleda, hoću li biti, hoću li biti oče moj? A on reče, nemoj biti, edali ćeš one pobiti koje zarobiš mačem svojim i lukom svojim. Iznesi im hljeba i vode, neka jedu i piju, pa onda neka idu gospodaru svojemu. I ugotovi im gozbu veliku, te jedoše i piše, pa ih otpusti, a oni otidoše gospodaru svojemu. I otada ne dolažaše čete Sirske u zemlju Izraelovu. A poslije toga Ben-Adad, car Sirski, skupi svu svoju vojsku i izide i opkoli Samariju. I nasta velika glad u Samariji, jer gle, bješe opkoljena toliko da glava magareća bijaše za 80 sikala srebra, a četvrt kava golubijeg kala za 5 sikala srebra. I kad car iđaše po zidovima, jedna žena povika k njemu govoreći, pomagaj care gospodaru, a on reče, gospod ti ne pomaže, kako ću ti ja pomoći, zgumna li, ili iskace? Još reče car, što ti je? A ona reče, ova žena reče mi, daj sina svoga da ga pojedemo danas, a sjutra ćemo pojesti moga sina. Iskuha smo sina mojega i pojedo smo ga. A sjutradan rekoh joj, daj sina svojega da ga pojedemo, ali ona sakri svoga sina. A kad car ču riječi ženine, razdrije haljine svoje, i kad iđaše po zidu, vidje narod gdje kostrijet bijaše ozdo na tijelu njegovu. Tada reče car, tako da mi učini Bog i tako da doda, ako glava Elizeja, sina Safatova, ostane danas na njemu. A Elizej sjeđaše u svojoj kući i starješine sjeđahu kod njega. I posla car jednoga od onih što stajahu pred njim.
A dok još ne dođe poslanik njemu, on reče starješinama, vidite li gdje onaj krvnički sin posla da mi odsječe glavu? Gledajte, kad dođe poslani, zaključajte vrata i odbijte ga od vrata. Eto, i bahat nogu gospodara njegova za njim. I dok još govoraše s njim, gle, poslanik dođe k njemu i reče, gle, ovo je zlo od gospoda. Čemu ću se još nadati od gospoda?